Pa nalazimo se na novom korzu, kako ga ja zovem, korzo eksport drva, fiume fantastika korzo, koje se sastoji od 10 kuća koje su na korzu, to je 10 paviljona, 10 intervencija koje zapravo pričaju o različitim fenomenima grada. Pričaju o spomenicima, pričaju o infrastrukturi, pričaju o turizmu, pričaju o budućnosti, pričaju o svem onim što jedan grad univerzalno ima. Mi smo istražili povijest i sadašnjost ovoga grada i kroz razne fenomene ispričali priču koja ne priča o prošlosti, nego zapravo radi neku svojevrsnu projekciju šta bi to Rijeka ili neki drugi grad mogao biti. Na kraju imamo ovaj jedan paviljon na kojem svaki posjetilac može sebe u nekoj virtualnoj stvarnosti vidjeti samog sebe i snimiti samog sebe u toj nekoj stvarnosti koja je danas potpuno na tom blue screenu kao u svakom filmu iz Hollywooda. Pošto je 10 paviljona tretirano kroz jednu fenomenološku izložbu i tako su postavljeni kao instalacije, odlučili smo se napraviti timeline kako bi dali taj jedan povijesni sloj i jedan edukativni sloj. Dakle, timeline koji nije standardan u smislu zida i količina godina. U jednom nizu zastava odlučili smo pokazati s jedne strane dokumentaciju i tekstove i nekakve krucijalne događaje, što društvene, političke, povijesne, umjetničke. Ako krenete iz druga smjera, onda zapravo vidite jedan gličane zastave različitih razdoblja kroz koje je Rijeka sve prolazila. Svaki paviljon tretiramo kao jednu mikroizložbu koja je određenu temu zapravo prikazala što kroz grafičke prikaze, što kroz karte, što kroz arhivsku fotografiju, ali tako i nekakve nove autorske fotografije. A sam postav je rađen da imate ulicu i kuće kroz koje se zapravo krećete cijelo vrijeme. Iznimno zanimljivo koliko je država, koliko je granica zapravo prošlo kroz Rijeku. Bavili smo se tvarima koje su stvarale Rijeku, u smislu tvari kao što su šećer, nafta, čak i ljudi, to jest emigranti. Palačama koje su također gradile se u Rijeci, ali isto tako tematski smo neke palače odabrali koje ne bi recimo publika detektirala odmah kao palače. Na primjer kao što je robna kuća Rik koja je vrhunski primjer arhitekture. Pa izložba je izuzetno zanimljiva, dakle po mojoj procjeni detaljno pogledati izložbu treba barem 3 do 4 sata. Znači osim ovih 10 paviljona postoji i jedna vremenska lenta u kojoj su naznačeni neki od najznačajnijih događanja, barem u ovom arhitektonskom smislu. I svakako pozivam sve Riječanke i Riječane da posjete ovu izložbu. Ima puno toga za naučiti o povijesti grada ili se podsjetiti za one starije. A naravno ne samo Riječanke i Riječane, nego i svih ostalih. Ovo je izložba koju stvarno vrijedi vidjeti. Ja mislim da je dobro ovu izložbu gledati u nekoliko navrata. Jednom je dobro da se čovjek samo šeće i šeće. Drugi put je dobro da čita šta piše. Treći put je dobro da dođe s nekim prijateljem. Četvrti put je dobro možda da posjeti neki naš okrugli stol kojeg ćemo raditi. Cilj je da se ljudi vraćaju, kao i na korzo. Ljepota korza i ljepota grada je da možeš šetat bez cilja. Ja se ponekad šećem po gradu jer ne znam šta bi. Tako da to je ljepota i ove izložbe, da nije ključno dolaziti samo zato da bi nešto jako važno vidio, nego da bi kroz hodanje, analizu i čitanje spoznao neku možda potpuno priču koju ni ja ne znam da mogu ispričati ovom izložbom.